Predsjedničkim koracima i izbornom rezultatu, Govedarica poručuje da je uvjeren u pobjedu na predstojećim izborima i da će nakon pobjede prvi koraci biti potpisivanje imovinske karte, donošenje zakona o ispitivanju porijekla imovine i sastavljanje odgovorne, poštene i stručne vlade. Želim da budem predsjednik svih građana. Želim da budem narodni predsjednik i to ću da budem. To ću da budem onog momenta kada zamrznem svoj status na čelu Srpske demokratske stranke i na taj način pokažem da sam spreman da napravim onaj korak za koji do sada niko nije imao hrabrosti da ga napravi, a svi znamo da je itekako ispravan. I svakako ono što je moj peti korak jeste prepolovit ću svoj budžet, jer je budžet predsjednika Republike Srpske danas izuzetno bezobrazan. On će biti prepolovljen. Ne treba mi 18 savjetnika, trebaju mi 4 savjetnika.